mislim da je na neki način kriva premisa oko samog plana. Jer plan i program nije osnova za ugovaranje zdravstvene zaštite. Nije niti plan za kontrolu rada liječnika. On je samo popis svih onih usluga koje se pružaju u zdravstvenom sustavu. Dakle, moguće je da liječnici na neki način plaše se novog plana jer ono donosi i nekakve vremenske normative. Dakle, kad je riječ o tim vremenskim normativima, reći ću vam da ih u većini zemalja EU nema. Mi smo 2019. godine, kada je donesen plan koji se sada revidira, ipak uveli te vremenske normative kao određeni orijentir koliko neki od postupaka može trajati. Naravno, svjedočite da nebrojno puta sam rekao da medicina nije matematika. Dva pacijenta vam, niti jedan nije isti. Prema tome, ono što smo sada napravili u reviziji tog dokumenta je da smo dali jedan raspon tog vremenskog orijentira. I ono što ne smatram kolegijalnim i smatram da nas skoro pa vodi u teatar apsurda je da neki samo uzimaju ono smanjeno vrijeme. Što nije točno. Dakle, dali smo raspon. Taj raspon ima i povećano vrijeme. Da vam to jasnije deklariram, prije nekakva, recimo, pretraga trajala 20 minuta. Sad smo smanjili njen raspon, jer ta prosječna vrijednost nije realna, nije život. Ali isto tako, za one kompleksne slučaje smo ga povećali. Prema tome nije u redu od onih koji komentiraju ovaj prijedlog i nacrt plana i programa mjera, da uzimaju samo jedan element. Moraju uzeti i onaj drugi. E sad, zašto smo to napravili? Upravo zato jer stavljamo pacijenta u fokus. Upravo zato što smo orijentirani prema njima, prema njihovim zahtjevima. Upravo zato što znamo da postoje kompleksni pacijenti koji zahtijevaju duži, veći period evaluacije i obrađivanja i tretiranja od prosječnog.